Imam važno pitanje za vas. Prepostavit ću da ste pogledali naše masterklasove, put u zlatno doba, redefiniranje realnosti, pare na sunce, vjerojatno i pokoj i sacank. Pitanje glasi, je li vam se život značajno promijenio nabolje? Jeste li tu teoriju prenijeli u svoju svakodnevicu? Ili ste još uvijek, čak i u najboljim danima, nosite u dnu želuca neku tihu struju neke tjeskobe, nervoze, brige, nelagode ili besmisla i beznađa. Ja mislim sve jedno je. Možda ste apatični, demotivirani, bezvoljni, nezadovoljni, bez energije. A možda ste raspršeni, defokusirani, puno stresa, puno misli i ideja koje se same i kovitlaju, dolaze i odlaze. Samo gasite neke vatre, život vam stalno bježi. <laughs> vi živite, zna, život živi vas umjesto da vi živite život. Najbolje od svega. Znate da rješenje postoji. Znate formulu slijedi svoju strast bez očekivanja, ali nekako ni to ne pomaže, jer ili ne znate koja bi vam to mogla biti strast, pa se tako u startu ukopate u mjestu, ili slutite koja bi strast mogla biti, ali nikako da se s njom počnete ozbiljnije baviti, ponavljate si kako je to zbog objektivnih, u navodnike, vanskih okolnosti, kao što su nedostatak vremena, novca, podrške, energije, imate previše posla, dolazi neka nova svjetska kriza ili <laughs> bilo šta drugo. Dakle, shvaćam, a većina ljudi svoj život živi upravo tako. A vi niste većina. Vi znate da postoji i drugi put. Vi znate formulu za manifestiranje, znate kako radi, znate da radi, ili da bi barem radila kad biste je upotrijebili. I ima vam smisla. Inače, ne biste bili tu. E sad pitanje, zašto je ne slijedite? Ali, ovo je stvarno važno pitanje. Mislim, šta, čekate neki ludi sinhronicitet? Neku savršenu priliku, glas, neba, otkrovenje. Gledajte u krivom smjeru. Odgovori su unutra, a ne vani. Uvijek. Pa tako, na primjer, ako ne znate koja je vaša strast, to samo znači da ne čujete svoj vlastiti unutrašnji glas. Glas svog viče, višeg bića, unutrašnjeg gurua. Zašto? Zbog mentalne buke. Doslovno ne čujete sami sebe. Ako znate ili barem slutite koja je to vaša strast, a niste ništa ili ste vrlo malo napravili po tom pitanju, izazov s kojim se susrećete je navika, odnosno inercija. Većina ljudi živi svoj život po nekakvim ustaljenim obrazcima, po navici, ko hrčak. Znate, ono, uđete u kotač i onda vrtite nogicama ko budala, ništa se ne pokreće. I svaki put kad pokušate promijeniti nešto unutar svog života, ego vam ne da van. Odmah se pojavi sa nekim ludim ograničavajućim uvjerenjima kako to nije za vas, kako ste vi za to prestari, premladi, nemate para, i niste dovoljno dobri tako dalje, i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju, koja god je vaša situacija, rješenje je u novim pozitivnim dnevnim navikama koje će malo stišati buku uma. Napraviti malo prostora za neku pozitivnu promjenu u životu. Mislim, znači, ne možete u život, a pogotovo u mentalni prostor, u nje ništa novo, dokle god je on zakrčen sa starim. I to nas dovodi do izazova. Kako napraviti prostora za nešto novo i drugačije? Drago mi je da ste pitali. <laughs> Za to smo dizajnirali meditacijsko-transformacijski intenziv Više ja. Jednostavno je. Dva mjeseca, odnosno osam tjedana, unutar kojih ćemo zajedno malo korigirati smjer vašeg života, tako što ćemo u njega unijeti neke nove pozitivne navike. I odmah moram biti jasan, naglasak ovog intenziva je na domaćem radu, na redovnom, svakodnevnom domaćem radu. Vratit ćemo se na osnove, ićemo u dubinu ne u širinu. E, očekujemo da ste spremni i sposobni odvojiti od 45 do najviše 60 minuta dnevno svaki dan, za prakse za različite meditativne vježbe. Da nas malo vrate u centar, da se podsjetimo zašto smo tu, zašto smo uopće živi. Što zapravo samo drugi način da se kaže da konačno počnemo živjeti svoju svrhu i smisao. Te prakse neće uvijek biti ugodne, ali i na tome ćemo raditi. Jer pazite ovo, zašto će prakse biti neugodne? Meditativne prakse. Svakako ne zbog fizičke boli. Ne, ne, ne. One će vas staviti u kontakt sa vašim vlastitim limitirajućim definicijama i uvjerenjima. Koje onda čine da te prakse izgledaju neugodne i teške. Zapravo nisu. Samo ih naši otpori čine takvima. A inercija života je ogromna. I kad pokušate pri velikoj brzini kojom svi mi živimo svoj život malo promijeni smjer, ono škripe gume, treba ustrajati. Treba će vam mala pomoć da te meditativne prakse učvrstite u svoju svakodnevicu. I ako vam ovo ima nekog čudnog smisla, jer svakako nije logično, <laughs> nije dizajnirano za vaš um, ovo je dizajnirano za vaše istinsko biće. Ako vam ovo svejedno ima smisla, vaš je osobni proces zapravo već počeo. Samo mu dajte da se razmaše, dajte mu malo prostora da raširi krila, podržite ga u tome, ubrzajte ga. Pospojite se na svoju vlastitu unutrašnju mudrost koja je već tu, i naravno u ovih osam tjedana ne jamčimo nikakvo prosvjetljenje ili čudesno rješenje svih vaših problema i izazova, ali jamčimo da ako usvojite ove prakse kao dio svog života, kao dio svoje svakodnevice i nastavite ih raditi, prakticirati i nakon što intenziv završi, vaš život će se drastično transformirati. Vi postaćete puno više od samoga sebe, odnosno više ja. <laughs> Koncept je jednostavan. Sve je online. Vidimo se na Zoomu jednom tjedno. Svaki sastanak počinjemo sa meditacijom, ja vam podijelim neke zadatke. Nakon toga imamo klasičan satsang s naglaskom na prakse, ali možete pitati bilo šta, naravno, jer jedan je život, sve su to samo dijelići jedne te iste stvari. Vi onda prakse radite kod kuće i onda se vidimo za tjedan dana. Od rekvizita treba vam samo jastog za meditaciju, i ako vam ovo sve skupa ima smisla, nemojte misliti. Ne dajte prostora egu da smisli izgovore, samo se prijavite. Samo se prijavite i vidimo se. Namaste.